Hrvatski pravni centar pruža besplatnu pravnu pomoć sukladno odredbama Zakona o besplatnoj pravnoj pomoći. Ova pomoć obuhvaća pružanje pravnih savjeta i općih pravnih informacija, ali ne uključuje zastupanje pred sudom. Hrvatski pravni centar pruža besplatnu pravnu pomoć i u postupcima spajanja obitelji. Izbjeglice se razdvajaju od članova svoje obitelji uslijed okolnosti koje dovode do prisilnog raseljavanja i napuštanja zemlje podrijetla. Ako ste u postupku odobrenja međunarodne zaštite utvrdi da osoba koja je bila prisiljena napustiti svoju zemlju podrijetla treba zaštitu u nekoj drugoj zemlji, te joj se odobri azil ili supsidijarna zaštita, jedno od prava koja stječe je i pravo na spajanje obitelji s užim krugom članova svoje obitelji. To ne znači da izbjeglice mogu dovesti bilo koje članove svoje obitelji. U pravilu, članovi obitelji koji mogu doći putem ovakvih postupaka su članovi uže obitelji. Dakle, supružnici, bračni i izvanbračni partneri, partneri u životnom partnerstvu, maloljetna djeca, a uz određene uvjete dozvoljeno je spajanje obitelji s odraslom osobom ili primjerice starijim roditeljima ako su ovisni o njihovoj skrbi. U Hrvatskoj je postupak zakonodavno reguliran na način da se postupak spajanja sastoji od dvije faze. Prva faza je podnošenje zahtjeva za odobrenje privremenog boravka, te po odobrenju privremenog boravka podnošenje zahtjeva za izdavanje dugotrajne vize kao drugi korak. Postupak se pokreće putem nadležnog hrvatskog veleposlanstva, dakle izvan Republike Hrvatske, i pokreće ga član obitelji koji se želi pridružiti izbjeglici koji je odobren status u Republici Hrvatskoj. Postupak spajanja obitelji često je jedini način da se izbjegličke obitelji ponovo okupe i žive zajedno, iako su nažalost takvi postupci prepuni izazova. U praksi je postupak spajanja obitelji kompliciran i često dugotrajan proces u kojem se osobe koje ne poznaju hrvatsko zakonodavstvo i hrvatski jezik susreću s izrazito birokratiziranim postupkom u kojem su bez dodatne podrške teško mogu snaći. Postupak uključuje poduzimanje niza radnji u kojima ni izbjeglice koji su u Republici Hrvatskoj, ani članovi njihovih obitelji koji su ostali u svojim zemljama ili su i same izbjeglice u nekoj drugoj zemlji, nemaju dostupne precizne informacije. U pravilu ovi postupci traju jako dugo, pa nakon što su obitelji ponekad već godinama razdvojene, kad pokrenu postupak opet prolaze mjeseci, ponekad i godine dok se ne odobri spajanje obitelji. Oni zapravo žive svo to vrijeme u jednoj velikoj neizvjesnosti i stresu. Osim toga, često se javljaju poteškoće s prikupljanjem potrebne dokumentacije, poteškoće s pristupom veleposlanstvima radi podnošenja zahtjeva za vizu, visoki troškovi postupka, prijevoda i legalizacija dokumenata te plaćanja pristojbi. Trajanje postupka, troškovi putovanja do veleposlanstva tijekom postupka, pri čemu je ponekad potrebno ishođenje dodatne vize samo kako bi mogli pristupiti hrvatskom veleposlanstvu u nekoj drugoj državi, ako ih nema u njihovoj, a onda i troškovi putovanja do Republike Hrvatske po završetku samoga postupka. Hrvatski pravni centar ovim osobama može pružiti informacije o fazama postupka spajanja obitelji kao i uvjetima i potrebne dokumentacije u postupku. Najčešće se komunikacija odvija preko člana obitelji koji se nalazi u Republici Hrvatskoj i kojem je odobrena međunarodna zaštita. Do sada su pravnici Hrvatskog pravnog centra u ovim postupcima pomagali strankama ispuniti zahtjeve, kako zahtjev za privremeni boravak koji predstavlja prvu fazu toga postupka, tako i zahtjev za dugotrajnu vizu. Strankama se daju upute vezano za dokumente koje moraju priložiti u određenoj fazi postupka, kao i uvjetima vezanim za dokumente koji bi mogli biti priznati. Također, s obzirom na jezičnu barijeru i nepoznavanje pravnog sustava Republike Hrvatske, pravnici Hrvatskog pravnog centra najčešće su spona između stranaka i institucija, posebice veleposlanstava i policijskih uprava i postaja koji sudjeluju u tom postupku, te mogu ime stranke tražiti pojašnjenja, objasniti poteškoće na koje stranka nailazi ili pomoći na neki drugi način. Svjesni smo izazova povezanih s jezičnom barijerom i u potpunosti razumijemo važnost pravilne i razumljive komunikacije.
S obzirom na to, omogućavamo održavanje pravnog savjetovanja u prisutnosti prevoditelja. Na taj način olakšavamo održavanje samog razgovora i osiguravamo učinkovitu i sigurnu razmjenu informacija i savjeta, te na taj način osiguravamo da informacije koje dajemo budu u potpunosti jasne i razumljive. Za pomoć u postupku spajanja obitelji osobe nam se mogu obratiti na nekoliko načina. Putem e-mail adrese hpc@hpc.hr ili na broj telefona 01 48 54 934 svaki radni dan od ponedjeljka do petka. Pravnu pomoć i informacije za ovu ranjivu skupinu dajemo najčešće kao provedbeni partner UNHCR-a, UN-ove agencije za izbjeglice.